Dragi gledatelji, danas vas pozdravljamo iz Rijeke. Iako je prema statistici ovdje čak 86 kišnih dana, a i danas je trebao biti jedan od njih, mi smo ipak naletjeli na pokoju zraku sunca koja trenutno obasjava ovaj zanimljivi grad. A zanimljive su i priče koje vam danas donosimo. Danas u emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Što je to medijacija i zašto je njezina primjena bitna za ugled određene kompanije? Povodom gostovanja naših obrtnika na sajmu u Istanbulu, turski veleposlanik u Hrvatskoj otkriva sve prednosti suradnje hrvatskih i turskih obrtnika i malih i srednjih poduzetnika. Kako je jednostavnom intervencijom u materijal s kojim radi, jedan riječki obrtnik osigurao prepoznatljivost. Vodimo vas u poznatu riječku optiku koja neprekidnim ulaganjima osigurava svoju konkurentnost. Ostanite s nama! Dugotrajni sudski procesi i troškovi koji se njihovim odugovlačenjem sve više penju nisu nikome u interesu, no za njih već godinama postoji alternativa. Više o alternativnom rješavanju sporova ili takozvanoj medijaciji donosimo u sljedećoj priči. Povodom Svjetskog dana alternativnog rješavanja sporova koji se obilježava 18. listopada, odlučili smo vam malo približiti taj pojam. Mirenje ili medijacija po svojoj definiciji miroljubiv pristup rješavanju sporova, gdje neutralna treća strana posreduje u postizanju nagodbe između dva ili više subjekata u konfliktu. Ova praksa potekla je iz Sjedinjenih Američkih Država, a datira još od početka 80. godina prošlog stoljeća. In the United States, a group of very large and powerful corporations all decided that from now on if ever they had a problem with each other, they would try to mediate it rather than constantly going to court all the time. Sporazum između korporacija potpisan je 1984. što se vodi kao službeni početak medijacije u svijetu. No tek je krajem 90. medijacija zauzela bitno mjesto u rješavanju sporova. Now almost every court in the United States has a mediation program. U Hrvatskoj je medijacija došla ipak malo kasnije, no iako nemamo dugu povijest u tome, izmiriteljska praksa kod nas je došla na plodno tlo, jer se u posljednjih 10 godina poprilično razvila. Hrvatska je na području mirenja napravila jedan veliki uspjeh. Ja ga često uspoređujem sa našim uspjehom na području vinarstva. I u nekim smo aspektima i prestigli druge zemlje koje možda dulje, ali sa manjim intenzitetom rade na uvođenju. Hrvatski stručnjak za mirenje Mladen Vukmir u svom izmiriteljskom djelovanju obradio oko 30 slučajeva uz više od 80% učinkovitost. No medijatori nemaju običaj brojati sklopljene nagodbe, već samo situacije u kojima je između zaračenih stranaka ponovno uspostavljena dobra komunikacija. Bit mirenja nije postizanje nagodbe, to je samo jedan korisni rezultat. Bit mirenja je popravak komunikacije koja je prestala. Jer ljudi su u sporu kada više ne mogu međusobno komunicirati i ne mogu zajednički rješavati problem koji je nastao. Najveća prednost medijacije naspram sudova je ta što su sudski procesi za posao najčešće neučinkoviti, jer je ishod u pravilu uvijek samo pravne prirode, ali ne i poslovne. Za svaki je posao vrlo važno sačuvati ugled, koji se upuštanjem u pravni postupak gotovo uvijek narušava. Činjenica da je mirenje doista moderno i način rješavanja sporova, jer je ono mnogo brže od tradicionalnog pravosudnog sustava. Vi možete u par mjeseci u potpunosti razriješiti svoj spor koji za koje bi vam trebalo više godina. Particularly for small and medium-sized businesses who do not have a lot of money or a lot of time to spend on disputes. It's critical to know how to manage disputes and conflicts when they arise. Jasno je da medijacija uvelike smanjuje troškove. Jedan dan rada izmiritelja može iznositi više nego dan rada odvjetnika ako se stranke na to pristane, ali će biti mnogo jeftiniji jer ćete stvar riješiti za par dana. Iako se medijacijom najčešće bave pravnici, i druge profesije u ovoj su praksi itekako dobrodošle. Particularly in some areas of economics or of family disputes, it's better, I think, to have a psychiatrist, psychologist, social worker to be the mediator, not a lawyer. Pravnici su pogodni po tome što su oni navikli, za razliku od mnogih drugih profesija, biti blizu spor. Biti će tu koji put različitih profila tehničkih struka, dakle inženjeri građevine, inženjeri strojarstva, dakle koji mogu u velikim projektima pomoć govoriti onim jezikom kojim ljudi u sporu govore. A mediator should be trusted.
That's most important. He has to be sophisticated so he understands the business of the parties. He has to empathize with each of them and not lecture them or tell them that they're right or wrong. Organizirani sustav izmiriteljske prakse bitan je i za ekonomski razvitak društva. No one is going to invest in a country where he is going to get enmeshed in 10 years worth of dispute. If you're going to go into a market, you're going to need to have some assurance and having a reliable, fair system that is completely in the control of the business, and that's what mediation is essential to attracting good investment and business growth. Kako bi se ovaj sustav doveo na još veću razinu, potrebno je imati educirane izmiritelje, ali i podići svijest o koristima ove prakse u poslovnom svijetu. Trebala bi biti puno jasnija potpora države, znači naših ministarstava, ministarstva pravosuđa, ministarstva gospodarstva i naravno našeg ministarstva poduzetništva i obrta. Na koji način oni mogu tu doprinijeti? Pa u svakom slučaju da populariziraju medijaciju kao efikasan način rješavanja sporova umjesto odlaska na sud. Znači kao na primjer evo sudjelovanje na našoj trećoj međunarodnoj konferenciji sa jasnom porukom da se medijacija podržava. Svi zainteresirani za medijaciju uvijek se mogu obratiti Hrvatskoj udruzi izmiritelja, kao i Hrvatskoj obrtničkoj komori, koja u ovom postupku svojim članovima pruža i dodatnu podršku. Znate, moj tata se potpuno promijenio od kad je na poslu dobio nekakav paket. Paket je sigurno čaroban, jer je opušteniji nego prije. Kaže da mu sve ide nekako lakše i brže. Počeo je i ranije dolaziti kući, a ponekad i ne mora na posao. Samo uzme one nove fora uređaje i sve riješi za tren. Više nikad nije zakasnio ni na jednu moju predstavu. Možete imati više vremena za najvažnije obaveze. Komunicirajte neograničeno uz fiksni telefon i internet. A za posao u pokretu neograničeno koristite vrhunski tablet i smartfon. Vrijedi svake lipe. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Alternativnim pristupom gipsu pozabavio se naš sugovornik iz sljedeće priče. Goran Tole svoje dugogodišnje iskustvo posvetio usavršavanju ovog materijala, a što je postigao pogledajte u sljedećim minutama. U poslu s građevinskim radovima Goran Tole našao se gledajući svog oca. Zajedno s njim radio je i učio za obrt koji je danas u potpunosti njegov. Sve u biti što znam, većinu sam od njega naučio jer je naravno on krenuo 70-ih, ko je već u Njemačkoj je počeo s tim radovima. Pošto je on bio jedan od možda najtraženijih čovjeka u Europi u ono vrijeme dok sam ja imao 15 godina dok sam radio s njim, ako je u to vrijeme tamo bio najpoznatiji, onda o ovim dijelovima nećemo ni pričati. Zajedno su odrađivali razne dekorativne radove, kao i poslove s Knaufom, a odvojili su se kada je Goran bio sposoban samostalno raditi. Tada je odlučio i u kojem smjeru želi nastaviti posao. Pošto sam radio te piturske radove, radio sam puno i na fasadama, tako da sam uvidio da je veća puno potražnja na fasadnim radovima. I onda sam u zadnje vrijeme krenuo, zadnje tri godine, ajmo reći da sam na fasadnim radovima u zadnjih tri godine. Smo jako puno napravili zgrada i nebodera po Rijeci što se tiče termoizolacija fasadnih. I evo imamo sad već najavljene velike projekte za 2013. Posebni su po tome što proizvode vlastite štukature. Neke od njih došle su po ideji naručitelja, dok je većina bila plod njihove mašte. Odlikuje ih materijal s kojim je nakon njihovih jedinstvenih preinaka mnogo lakše raditi. Te štukature, znači mi smo zaštitili koje su naše. I one su znači naš vlastiti proizvod. One su sve od jednakog gipsa, to je alabaster gips koji se može kupiti bilo gdje na tržištu, s tim da smo mi modele koje radimo znači po narudžbi, neke volte po mjerama i to znači koristimo dvije, tri vrste gipsa i to je naša formula. Jer inače ne bi mogli ni izvesti te volte, prebrzo bi stvrdnuo gips i tako da smo to usavršili i sad radimo sve po mjeri. Tim se radovima danas najviše i ponose. Čovjek koji ga znači, koji nije u toj branši, kad ga gleda, znači jer to su krugovi koji se stavljaju na velike visine plafona do 5 metara visine, on od dole ne može uopće ni pretpostaviti da je to od gipsa, nego jednostavno ni ne zna od čega je. O posebnom reklamiranju svojih usluga ne razmišljaju. Usmena predaja je, kaže, i više nego dovoljna kako bi im raspored bio stalno popunjen. Preporuka je najbolja, znači reklama. Mi smo odradili
znači par velikih objekata, znači preko kojih smo počeli dobivati nove klijente i ljude i to je onda krenulo samo od sebe. Kvalitetan i jedinstven proizvod najčešće je ono presudno u razvijanju i održavanju poslovanja. Većina uspješnih obrtnika svoje proizvode prezentira na sajmovima diljem Hrvatske, ali i svijeta. Jedan takav nedavno je održan u Turskoj. Koje su prilike Hrvatima otvorene na tamošnjem tržištu doznali smo od turskog veleposlanika u Hrvatskoj, kao jednog obrtnika čiji su proizvodi tamo već traženi. Rad i samo rad. Mi majstori, biznismeni, nas privlače svi tereni. Željom da si truda damo, svoje proizvode plasiramo, velesajmi svih gradova, evo pravog izazova. Izložbama nastojimo da si kupce priskrbimo. Ne, nismo zalutali na pjesničke večeri, već u radionicu tvrtke Lima. Njezin vlasnik strastveni je pjesnik, ali i limar s godinama obrtničkog iskustva. Danas radimo strojeve i poznati smo po jednom stroju, stroj za proizvodnju žljebova. Nedugo smo prodali dva stroja u Njemačku, ljudi su me čekali 5 godina da odradim stroj. Oni rade proizvode isključivo od Edelstala, znači to je inox. Kao što i njegovi stihovi kazuju, Vladimir već godinama obilazi razne sajmove diljem svijeta, pa je tako bio i dio ovogodišnjeg turskog sajma Magtech Eurasia. Preko godinu dana se čeka da se dobije prostor za taj sajam. Tu su došli ljudi iz Grčke, iz Indije, iz raznih dijelova ovih istočnih, azijskih i imamo nove kontakte. Eurasia 2012. je specijalizirani sajam za alatne strojeve, strojeve za obradu metala, tehnologiju varenja, bušenja i rezanja, te kontrolu i ispitivanje kvalitete. A na njemu su po prvi puta sudjelovali hrvatski obrtnici u organizaciji Hrvatske obrtničke komore. 12 obrtnika koji, ja bih rekao, uz podršku obrtničke komore i Vlade Republike Hrvatske nastupaju ovdje, gdje nam je cilj da vidimo da li mogu naći neko tržište za sebe. Ali naravno da smo iskoristili mogućnost da razgovaramo i sa Ministarstvom industrije, znanosti i tehnologije Turske, gdje smo razgovarali o mogućoj suradnji u budućnosti. Ovo je veliki sajam, po prvi puta smo na tržištu Turske i vjerujem da će ovo pomoći našim obrtnicima koji će pronaći svoj posao, koji mogu još više razvijati svoje obrte i isto tako oni mogu vidjeti gdje je konkurencija. Sudeći po Vladimirovu iskustvu i te kako je pomoglo, nakon nekoliko sastanaka i dogovora njegovi će strojevi uskoro biti dostupni i na tom tržištu. Inače, sad je Istanbul centar svijeta trgovine. I šta mi je jako drago, i pred 2-3 mjeseca čovjek je bio kod mene, naručio mi je 2 stroja, došao sam tamo, utanačili smo to, oni dočekali su me na aerodromu, bio sam kod njega. Naše izaslanstvo sastalo se s predstavnicima organizatora sajma, kao i predstavnicima Turske unije komora i robnih burzi. Predsjednik HOK-a Ranogajec i ministar Maras održali su i sastanak sa Turskim ministarstvom znanosti, tehnologije i industrije, rukovodstvom Vijeća za međunarodnu gospodarsku suradnju i s predsjednikom Green Park grupe. Znači tu smo da pokušamo naći i određene investitore koji bi investirali u Republiku Hrvatsku. Sve to mora doprinijeti da hrvatsko gospodarstvo u povezivanju sa ovako, ja bih rekao, uspješnim europskim gospodarstvima krene naprijed i na neki način da iskoristimo mogućnost koje imamo, a Turska država i Republika, znači Turska je vrlo sklona Hrvatskoj i na neki način nismo dosta koristili sve one potencijale koje smo svih ovih godina imali. Veliku pomoć pri organizaciji gostovanja u Istanbulu u hrvatskoj delegaciji pružio je turski veleposlanik u Hrvatskoj. So together with the Chamber of Crafts here we started talking to each other and they went to participate in one fair in Turkey. Some people from the fair organization came over to talk to them to offer possibilities. Čak i tijekom krize turska ekonomija ostvarila je pozitivne pomake. Najveći naglasak stavlja se na tamošnje malo i srednje poduzetništvo. In Turkey, 99% of the people employed are employed in SMEs. The advantage of small medium-sized enterprises is that they create new jobs quicker. They're more flexible. They are more innovative.
they come up with ideas because they're not part of a huge machine. Upravo bi s njima i naši poduzetnici trebali ostvariti pozitivne kontakte. Neki od potencijalnih područja uključuju drvnu industriju i brodogradnju. Turkey is number 6 or 7 in the world for having a fleet that size. 6 or 7. So you have the shipbuilding, we have the fleet. Put it together. There is a lot of possibility of cooperation there. Mnogo je prostora za suradnju i na području turizma. Yes, Turkey and Croatia are in a sense competitors because we're after the same people, but there are enough tourists in the world to satisfy both markets. And if we can link the industries together, we could create efficiencies. Prošle godine Turska uvezla oko 15 milijuna eura više hrvatskih proizvoda nego li je to učinila Hrvatska s turskim dobrima. Prostor i potreba za proširenjem partnerstva očito postoji. U sklopu programa Obrtnik i partner Zagrebačka banka je samo za obrtnike pripremila posebnu ponudu za ugovaranje poduzetničkog paket računa jedan za sve. Poduzetnički paket račun racionalniji je način poslovanja s bankom. Jedinstvena mjesečna naknada za paket niža je od naknade za pojedine usluge, a objedinjava transakcijski račun, kartice, internetsko i telefonsko bankarstvo, izvode i trajne naloge, te povoljnije uvjete za različite vrste kredita i leasinga. Paket račun jedan za sve postoji u modelima Start, Poduzetnik i partner, a svaki je od njih prilagođen različitim poslovnim potrebama. Sve detalje o posebnoj ponudi potražite u vama najbližem poduzetničkom centru Zagrebačke banke. Oftalmologija je grana medicine koja se bavi proučavanjem funkcije i građe oka, a prakticirali su je još i stari Egipćani. Pregledima oka možemo ustanoviti neke druge probleme u ljudskom organizmu i stoga ih je nužno redovito obavljati. Ostanite s nama jer vodimo vas u optiku koja radi upravo to i to na vrlo modernoj aparaturi. Braća Davor i Dragan Petrić već godinama potvrđuju izreku kako složna braća kuću grade, no u njihovom slučaju u pitanju je optika. Pa otac je cijeli život optičar, znači školovao se u Zagrebu i od svoje 19. godine znači radi kao optičar. A i gledajući oca, znači u biti dobio sam želju znači da mu se malo po malo približim i onda me on polako uputio taj dio posla i tako smo i počeli, jel? Danas se njihove optike nalaze u centru grada. To je, kažu, jedina lokacija koja se za ovakav posao isplati. Kad je optika u centru grada, znači veliki je protok ljudi i znači konstantan je znači odziv ljudi. Ja? Imamo dvije poslovnice, imamo različita asortiman u obje poslovnice. Napretkom znanosti pomiču se granice i njihove profesije, tako da je konstantno usavršavanje presudno za razvoj posla. Postoje znači sa strane Hrvatskog društva očnih optičara postoje godišnji seminari i na koje se odlazi, znači saznaju se nove tehnologije i novi principi rada. Upravo je suvremena tehnologija razlog njihova neprekidnog ulaganja. Profit koji ostvare u potpunosti ulažu u poslovanje. Uređaji su prije bili jednostavniji, danas je to sve otišlo na mnogo višu razinu i biti vrlo bitno je znači napraviti konstantno ulaganje, znači da bi se izlazilo u susret znači tržište. Trenutno tu imamo jednu sasvim novu tehnologiju, konkretno ta tehnologija je od Zeissa, a zasniva se na jednoj sasvim novoj dimenziji pregleda vida. Trenutno su jedini u gradu Rijeci, a među pet u Hrvatskoj, koji posjeduju ovakvu tehnologiju. Princip rada instrumenta je sljedeći, znači radi se na infracrvenom niskom području, znači koje šalje jednu točkicu na retinu, odnosno na mrežnicu, koja se od tu znači raspršuje natrag po cijeloj rožnici i daje nam znači pogreške na površini rožnice. Do sad su znači ti instrumenti znači samo radili u principu obične pogreške oka, znači davali su nam sfernu korekciju, cilindričnu i neku os, dok nam sada znači daju cijelu mapu rožnice i korigiraju nam takozvane aberacije, odnosno pogreške oka koje se nalaze znači na površini zjenice. Cijena jednog ovakvog aparata doseže i nekoliko desetaka tisuća eura. Aparat dolazi iz Njemačke, znači od Zeissa. Imaju znači vrhunsku optiku i
vrijednost tih aparata znači prelazi vrijednost jednog dobrog luksuznog automobila. No umjesto nepotrebnih pridodavanja voznom parku, oni su se ipak odlučili na ulaganje u posao. Da je takav način poslovanja najisplativiji dokazuje i dugogodišnje zadovoljstvo njihovih klijenata. Igračke su neizostavan dio odrastanja, a neke nam znaju toliko prirasti srcu da ih čuvamo cijeli život. Iako danas postoji doista velik izbor, drvene igračke izrađene ručno, s mnogo vještine i ljubavi ipak su posebnije od ostalih. A mi smo doznali kako one nastaju. Danas ćemo napraviti jedan drveni autić, za to imamo pripremljenu dasku, šablonu. Pomoću šablone ćemo precrtati oblik autića na dasku kako bi ga mogli nakon toga ispiliti. Nakon što smo precrtali lik, onda možemo preći na piljenje. Nakon što smo ispilili oblik autića, prelazimo na bušenje. Prvo ćemo izbušiti rupe za osovinu kotača, a kasnije rupu za prozor. Evo, nakon što smo izbušili rupu za prozor, prelazimo na brušenje. Prvo ćemo malo pobrusiti strojno. Nakon strojnog brušenja ostaje nam još ručno. U zadnjoj fazi lijepimo kotače, stavljamo ih na autić, stavljamo malo lijepila i pošto su rupe dosta uske, da bi bolje držalo, malo još sa čekićem to lupimo. I evo ga, tu je kraj. Igračke ne bojamo jer hoćemo da ostanu potpuno prirodne. I ovoga vam tjedna donosimo najave i aktualnosti iz obrtničkog svijeta. Hrvatska obrtnička komora u suradnji s UNDP Hrvatska i Građevinskim fakultetom u Zagrebu organizira okrugli stol na temu energetska učinkovitost u zgradarstvu u utorak 23. listopada s početkom u 9:30 u Velikoj dvorani Hrvatske obrtničke komore u Zagrebu. Cilj okruglog stola je ukazati na mogućnosti i kapacitete građevinskog sektora vezano uz zahtjeve energetske učinkovitosti u zgradarstvu. Mogućnosti suradnje na području poticanja zapošljavanja, posebice mjere koje su namijenjene obrtnicima te strukovno obrazovanje, bile su neke od tema razgovora ministra rada i mirovinskog sustava Miranda Mrsića i izaslanstva HOK-a održanog 12. listopada. Obje strane su zainteresirane da se onima koji žele zapošljavati i onima koji žele raditi omogući da što brže, lakše i jednostavnije reguliraju poslovni odnos. 17. tradicionalni susret ribara održat će se u Dubrovniku 25. i 26. listopada u Grand Hotelu Park. Organizator susreta je Hrvatska obrtnička komora, a domaćin Obrtnička komora Dubrovačko-neretvanske županije. Na skupu će se razmotriti aktualno stanje i perspektive u ribarstvu. Nakon prijašnjih uspješno organiziranih konferencija na istu temu, HOK organizira treću međunarodnu konferenciju Alternativno rješavanje sporova, mogućnost suradnje pravosuđa i gospodarstva, koja će se održati 6. i 7. studenoga u Zagrebu. Predavači na konferenciji bit će ugledni inozemni i domaći stručnjaci na području alternativnog rješavanja sporova, s naglaskom na medijaciju i izvansudsko rješavanje sporova pred sudom časti HOK-a, te pravac razvoja ovog područja u zemljama EU i u okviru njihovih institucija.
sve frizere pozivamo na otvoreno prvenstvo Hrvatske koje će se održati u Zagrebu 4. studenog u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u sklopu frizerskog festivala. Natjecateljske kategorije, pravila natjecanja, propozicije, kao i način suđenja u skladu su sa propisima Svjetske frizerske organizacije. Na otvorenom prvenstvu sudjelovat će frizeri iz Austrije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, a sve u sklopu nastavka zajedničkog projekta Jadranske lige. U Splitu će se od 24. do 28. listopada održati 17. međunarodni specijalizirani sajam SASO. Riječ je o vodećem gospodarskom događaju u Hrvatskoj, mjesto susreta novih tehnologija i struke, profesionalaca i gospodarstvenika. Znate li što najveća osiguravajuća kuća u Hrvatskoj i najtrofejniji hrvatski rukometni klub imaju zajedničko? Osim što oboje promiču zdrav život, zajedništvo i društvenu odgovornost, dijele i isto ime, Croatia osiguranje. To je i čast i odgovornost, jer znamo što je Croatia osiguranje u Hrvatskoj i moramo predstavljati to ime. Mi smo praktički dio jedne velike obitelji i moramo svi zajedno predstavljati ime na što bolji mogući način. Kao generalni sponzor ovog kluba, Croatia osiguranje otkupilo je sve ulaznice za njihov dvoboj s Barcelonom ove subote, te ih podijelio svim ljubiteljima rukometa. Croatia osiguranje je uvijek podržavala vrhunski sport, to će nastaviti i dalje, pa eto, ovo je mali poklon našim građanima i našim klijentima. U ovoj situaciji, kakva je kod nas, mislim da je ovo hvale vrijedna akcija gdje je naš sponzor daruje, poklanja našim ljubiteljima rukometa, našim građanima karte da dođu na našu utakmicu, jer Barcelona dolazi svaki put zajedno. Croatia osiguranje nastavlja s potporom hrvatskom sportu i brigom za zajednicu u kojoj posluje. Dragi gledatelji, vi možete postati dio naše emisije i to potpuno besplatno. Na web stranici obrtnik-partner.hr prijavite svoj obrt, a ako vam je priča interesantna, možda vas i posjetimo. Također ne zaboravite da na istoj web stranici možete pogledati i sve dosadašnje emisije, kao i vijesti i aktualnosti bitne za vaše poslovanje. Do iduće subote, srdačan pozdrav!